Zahvaljujem predsjedavajući, pozdravljam vas zamjenike, članove vijeća ministara, kolegice i kolege prisutne u sali. Moje pitanje je uvaženom ministru financija gospodinu Tegelti, a vezano je za budžet institucija za 2023. godinu. Dakle, ja pozdravljam usvajanje budžeta mnogo ranije nego nekih prethodnih godina. Pozdravljam i činjenicu da je budžetom predviđeno povećanje plata prije svega namještenicima uposlenim u oružanim snagama i policijskim službenicima. Ne pozdravljam predviđeno povećanje plata funkcionerima i u vezi toga želim postaviti nekoliko pitanja. Dakle, čuo sam da ste na sjednici vijeća ministara i vi bili kritični, ne znam da li je to tačno ili nije, u ovom trenutku nije ni bitno, ali vam postavljam sljedeća pitanja. Šta je tačno vaš stav kao ministra financija po ovom pitanju, dakle, po pitanju rasta plata funkcionerima? Šta ste sa svojim timom učinili da ne dođe do povećanja plata ministrima, poslanicima i da li ste išta? Da li ste razgovarali sa zamjenikom ministra i da li djelujete kao tim po ovom pitanju? I, dakle, što imate namjeru učiniti u narednom periodu da se ova oblast uredi kako svi zajedno bi pokazali malo više osjećaja prema ljudima u ovoj državi kada govorimo o pitanju zakona o platama i naknadama, samim tim i budžeta koji je najvažniji element ove čitave priče. Ministre, izvolite. Hvala lijepo na posljednjem pitanju. Poštovani članovi predsjedništva, gospodo poslanici, kolege ministri, ja izražavam zadovoljstvo što je predsjedništvo Bosne i Hercegovine danas utvrdilo prijedlog budžeta i bit će upućen u parlament. Ja se nadam da uz dobru aktivnost možemo do kraja ovog mjeseca da usvojimo budžet institucija za 2023. godinu. Što se tiče plata, zakon o budžetu ne tiče se problematike pitanja plata. Zakon o budžetu definiše fond sredstava za isplatu plata, naknada i svega ostalo. Sve drugo i naravno kao prateća odluka za budžet ide odluka o visini osnovice za tekuću godinu. Pitanje visine plata i najniže i najviše je pitanje zakona o platama i potrebno je da se to riješi kroz to zakonsko rješenje, jer to je jedino sistemsko rješenje. Mada u ovom parlamentu već postoji jedan zakon koji pokušava da nešto ispravi, ja mislim da pogoršava situaciju. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je na prethodnoj sjednici također utvrdilo jedan prijedlog nekog zakonskog rješenja koji također ništa ne rješava, samo komplikuje odnose kada je pitanje sistem plata. Zaključak savjeta ministara je bio da se izradi u narednom periodu, u naredna tri mjeseca, novi zakon o platama koji će pokušati da složi te neravnopravnosti i nejednakosti u ovom samom zakonu o platama. Danas je i predsjedništvo Bosne i Hercegovine potvrdilo taj zaključak sa stavom da se to uradi u roku od tri mjeseca. Zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara, gospodin Helez, je na sjednici savjeta ministara predložio jedan zaključak koji je tražio da izabrana imenovana lica svoje povećanje ličnog primanja usmjere u, ne znam, neke druge namjere da ne budu njihova lična primanja. Ja samo hoću da kažem da problem plata u Bosni i Hercegovini kad se pita institucije nije problem najviših plata. Problem je najnižih plata. Ja mislim da onaj zakon koji je dano utvrđen i donesen jasno je postavio osnove oko visine pojedinih plata. Naravno, ovdje za razgovor i pitanje da li treba da bude raspon od člana predsjedništva do najniže 8,1:10. Treba da bude 1:7 ili 8. To je sve stvar koju se mora riješiti kroz jedno sistemsko zakonsko rješenje, ne ovim pojedinačnim izmjenama. Pojedinačne izmjene u suštini prave najveću neravnopravnost između unutar pojedinih platnih razreda. Ovo o čemu vi govorite imenovanim izabranim licima radi se od manje od 90 ljudi u Bosni i Hercegovini. Njihova primanja, njihov broj se ne mjeri ni u procentima, 1% već se broji u promilima. Sav efekat, uključujući vas,
poslanike, delegate, članove predsjedništva, savjete ministara, Centralnu izbornu komisiju, regulatore i tako dalje. Znači, to je manje od 90 ljudi. Sav efekat njihovog povećanja plata je 500.000 maraka. Možda malo i manje. A znate da u zakonu o platama postoji 2,5% sredstava koji se usmjeravaju ne na koeficijente, već pojedinačnim odlukama rukovodioca kroz određene stimulacije. Znači, 20 miliona prema ovom zakonu podijelimo kroz različite stimulacije. Moj poziv je vama, savjetu ministara, sindikatu, sa kojim sam ja pozvao na razgovor, da nađemo, da izaberemo i pripremimo adekvatno zakonsko rješenje koje neće nikoga ugroziti, ali napravit će pravednije odnose između pojedinih plata, a ovim pojedinačnim intervencijama dovešite se samo u situaciju da jednu stvar popravimo, a tri ili pet stvari jednostavno pokvarimo u tom raspodjeli plata. Ono što je najvažnije u svemu ovome jeste da se najvećem broju ljudi, znači 90 i nešto ljudi je tih koji imaju tako visoke plate, a preko 22.000 zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine, da u prošloj godini, nakon intervencija zakona o koeficijentima i povećanja osnovice, plate su povećane za 24,7%. Ukoliko dodamo ove korekcije u ovoj godini, to će za 23. godinu, odnosno na 21. godinu, povećanje će biti preko 38%. Ja mislim da je to dobra stvar, da je to dobro što smo uradili za zaposlene u institucijama u Bosni i Hercegovini, a da možemo prerasporediti i ove najviše plate, jer tamo, vjerujte, ima toliko nelogičnosti i vjerujte, ono što mislite da neko ima platu, nema. Svi imaju veće plate. Unutar jednog radnog mjesta postoji 6 platnih razreda. Jedan zaposleni koji dolazi redovno na posao i samo nema nesporazum sa svojim rukovodiocem za 10 godina može imati povećanje plate od 20%. Bez da se promijenila osnovica. Samo što promijenio platni razred i zato što je dobio minuli rad. Prema tome, mi smo ozbiljno napravili analizu ovog zakonskog rješenja i spremno smo tražiti pravo, okay, pravo izlaz. Hvala. Ok, hvala. Ministar je zbog aktualnosti teme dobio malo više vremena za odgovor. Da li želite komentar na odgovor? Izvolite. Naravno. Dakle, uvaženi ministar kaže ono što se predlaže kroz parlament ne rješava, ono što je predsjedništvo kao prijedlog ne rješava, ali po meni je ovdje pitanje zašto Ministarstvo financija nije do sada izašlo sa onim što rješava. Dakle, evo, u redu, parlamentarci ne znaju, ne zna predsjedništvo, a zašto oni koji znaju nisu izašli sa prijedlogom? Ovo da vijeće ministara poziva nekoga da se odrekne, ja to razumijem, i bit će jedan broj nas koji će se odreći, ali to nikako neće umanjiti činjenicu, niti je izbrisati da će plate biti povećane. I nije bitno ovdje, ja razumijem matematski ovo što vi meni objašnjavate, da je to samo 90 ljudi, ali morate da razumijete da je opravdana frustracija javnosti jednaka da li bilo 40, 90 ili 150 ljudi. I na taj način se prema tome trebamo odnositi. Sve sam vas razumio. Hvala.